Učenici 12. gimnazije Poljoprivredne, Prehrambeno-tehničke i Veterinarske škole u Zagrebu prosvjedovali su tražeći kvalitetnije uvjete obrazovanja. Što misle o zgradi u kojoj pohađaju nastavu, pokazali su bacanjem jaja i rajčica. No među 200-tinjak nezadovoljnika neki su prešli granicu. Zbog napada na policajca jedan je učenik priveden. Slučaj prati Jasmina Kos. Jasmina, što je toliko revoltiralo učenike? Pa kako su oni sami rekli ovdje na prosvjedu, njih 200-tinja koji su se okupili ovdje ispred ovih srednjih škola u Dubravi, su higijenski uvjeti, odnosno za njih nedovoljni higijenski uvjeti u školskim toaletima, također nepostojanje školske kantine i zaključavanje škola tijekom nastave. Naravno, ravnateljice svih ovih četiriju škola njihove zahtjeve, odnosno prigovore, odbacile su kao neopravdane. No, kako bilo, to je bio samo jedan u nizu učeničkih prosvjeda u posljednjih nekoliko tjedana. Upravo zato u naše vijesti pozvali smo i ministra obrazovanja Zorana Primorca kako bi razgovarali o tom problemu, o problemima u sustavu školstva na koje učenici očito upozoravaju, no on zbog nedostatka vremena ili volje, dakle, nije se odazvao večeras ovom našem pozivu. U svakom slučaju, pogledajmo kako je danas izgledao ovaj posljednji u nizu učeničkih prosvjeda. Toaletnim papirom, ali i jajima, vrhnjem i rajčicama, skupina srednjoškolaca izbacila je svoje nezadovoljstvo. Tamara je sve zabilježila i mobitelom. Rezultat prosvjeda, školsko pročelje i ravnateljičin automobil žuti od jaja, a stradala je uniforma jednog policajca. Došla je policija i onda je jedan dečko bacio jogurt na policiju. I onda su ga priveli. Školom su kružili leci s pozivom na prosvjed zbog nedostatka kantine i loših higijenskih uvjeta u toaletima. Ma nema uopće nikakve higijene, imamo tona i aparat za sušenje ruke, to je sve strgano, nema ništa. No najviše im smeta zaključavanje škole tijekom nastave. Ravnateljice uzvraćaju, zahtjevi na lecima, kako pravopisno, tako i činjenično, ne stoje. U cilju samo zaštite učenika i djelatnika, svih zaposlenika škole, poduzeli ove mjere, dakle, da za vrijeme nastave budu vrata škole zaključena ulazna, da se, što znači da se može ulaziti, ali kontrolirano. Kantina je, dodaje, pretvorena u knjižnicu, no u planu je rješenje, a za prljave toalete odgovorni su i sami učenici. No priznaju, problemi postoje, jer u ovoj se zgradi školi učenici čak četiriju škola. U školi ima oko 2000 učenika. E sad, za koliko je predviđena, meni teško reći, ali sasvim sigurno ovaj prostor nije dosta za toliki broj učenika. Nezadovoljstvo učenika širi se Hrvatskom. Prije 10 dana 500-tinjak riječkih gimnazijalaca uspjelo je ukinuti odluku o zaključavanju školskih vrata. Početkom ožujka zbog previsoke cijene prijevoza nastavu su bojkotirali srednjoškolci iz Belog Manastira, poslije iz Vinkovaca, potom iz Đakova. Bio to bunt bez razloga, kako neki tvrde, ili opravdano nezadovoljstvo, sustav čini se ima pune ruke posla.